gotovo cijelu godinu u nekoj drugoj strani zemlje. Evo, ja ne znam za sve pojedinačne slučaje, možda ima i takvih gdje se zloupotrebljava neka situacija, međutim, globalno rečeno, zbog stanja u Hrvatskoj ti ljudi su otišli. Dakle, nisu svojom voljom baš bili oduševljeni da moraju napustiti Hrvatsku, tako da djelomično i država je odgovorna za ovo stanje, da preko 200.000 ljudi u zadnje vrijeme napustilo Hrvatsku, a ta ista država sad ih na neki način proganja, a oni su otišli mnogi jer su imali blokirane račune, nisu imali drugog izlaza nego da odu van. Dakle, još jednom ću ponoviti, zbog neprovođenja reformi, mi smo država zapravo nekonkurentna i naši ljudi nemaju izbora nego napustiti Hrvatsku jer su radna mjesta izvan Hrvatske, a ne ovdje. A javna uprava na neki način funkcionira kao svrha sama sebi, kao jedan paralelni svijet koji je potpuno odvojen, otuđen od naših ljudi. To treba prestati. Neki su 10, 20 pa i više godina u inozemstvu tamo rade i nikada nisu dobivali nikakva porezna rješenja u Hrvatskoj. Sad odjednom su počeli dobivati. Zašto? Što mislite, zašto baš u ovom trenutku se to počelo raditi? Gledajte, zbog inflacije i svega što nas okružuje, mislim da će biti neizbježno da vlada smanji PDV na mnoge proizvode i to će utjecati na stanje u proračunu. Prema tome, vjerojatno u Ministarstvu financija su i svjesni toga i sad traže sve moguće kanale kako naplatiti eventualno dug ili nešto što evo, do sada nisu. Prema tome, čini mi se da to može se povezati s tim, ali opet ću reći, nije problem platiti porez. Nije to problem. I mislim da velika većina tih ljudi nije otišlo radi izbjegavanja poreza, nego da ekonomski prežive, nisu imali izbora. Međutim, ovo ponašanje, kad bi ministar Horvat sa jednakom efikasnošću rješavao obnovu kao što porezna uprava traži naše ljude, onda bi već velikim dijelom Banovina bila obnovljena. Kasni li vama država sa donošenjem mjera kako se smanjuje odraz na građane? Kasni jako, ali ne samo s tim mjerama, jer to zapravo vrlo je ograničeno što može napraviti u ovoj situaciji. Ja još jednom ću podsjetiti da jedan od uzroka ove inflacije, pogotovo porast cijena energenata, je takozvana zelena revolucija. Ona košta i čak bih rekao da neki potezi u Njemačkoj oko zatvaranja nuklearnih pogona i slično je učinilo tu zemlju još ovisnijom o Rusiji. I zato imamo eskalaciju situacije i na istoku. Prema tome, ove odluke o izvorima energije i slično imaju daleko sežne posljedice i treba uzeti u obzir sve što se eventualno može dogoditi. Sad imamo što imamo, plin je jako porastao i vlada zapravo ima ograničen prostor što može učiniti, ali Hrvatska, ponovit ću, je još ranjivija nego što bi trebala biti jer ova vlada nikako ne provodi reforme koje bi morala i trebala već davno. Sudjeluje Domovinski pokret na ovom sastanku oporbe oko interpelacije? Evo, ja ću morati otići na jedan put, ispričao sam se, dakle ja nemam ništa protiv da se oporbeni klubovi sastaju, da se iznese zajednički prijedlog ako je to moguće postići. Rekao bi da možemo sve vidjeti kroz cijenu goriva, na primjer, kako funkcionira Hrvatska država. Dakle, cijena je takva najviše zbog trošarina i PDV-a, ne zbog same cijene nafte. Prema tome, davno se to moglo smanjiti, ali to se ne želi učiniti. Umjesto da smanje opterećenje, oni zamrzavaju cijenu. Zamrzavaju cijenu koja i onako u budućnost će se ovi koji se time bave naplatiti. Prema tome, opet plaćaju građani, htjeli ili ne. Prema tome, mislim da u ekonomskom smislu ova vlada nema jasnu viziju, ni volju provoditi ono što je potrebno. Rekao bih da čak uvođenje eura na neki način funkcionira kao zamjena za ozbiljne reforme. Sam euro neće biti reformski pothvat, u mnogim državama to je zapravo omča oko vrata i te zemlje se nalaze dugo u recesiji. Euro služi uglavnom jakim ekonomijama poput Nizozemske, Njemačke i ostali koji imaju veliku korist od toga. Hrvatska, nažalost,
nije na vrijeme se prilagodila i mislim, ne vidim uopće razlog za žurbu uvođenja eura. Evo, kad nisam do kraja upoznat, to ću vidjeti sa kolegama nakon sastanka, nisam mogao evo, biti na ovom sastanku, moram ići dalje, zato sam ovo sad ranije sazvao. Gledajte, treba učiniti što se može, sumnjam da će gospodin Plenković uvažiti bilo što što dolazi sa naše strane. Ja već duže vrijeme apeliram i ponavljam jedno te isto i vrlo malo ili ništa nije od toga usvojio. Thank you.